Moja majka dolazi iz Ukrajine, njezina majka dolazi iz Ukrajine. Moj otac dolazi iz Hrvatske i njegov otac dolazi iz Hrvatske. Priču o svojoj ukrajinskoj obitelji i strahotama rata Nastasija je prenijela u plesnu predstavu pod nazivom Moja babusija ne poznaje izraz biopower. Sve kreće od njene bake, babusije, koja živi u okupiranom Berdjansku, u oblasti Zaporižja. Da, ovu deku je baka isplala, zbilja kao poklon za moje matino vjenčanje koje je bilo za, netom prije našeg odlaska u Ukrajinu, te 2021. Htjeli smo da takav neki zapravo objekt koji povezuje mene i baku da bude u predstavi. Sa suprugom posjetila je baku neposredno prije početka rata, a kada je sve počelo, svoje osjećaje izrazili su ovom predstavom. Nastasin suprug Matija, dokumentarist i snimatelj koji je i sam prošao mnoge ratišta, napisao je tekst. Gledajući Nastasiju koja se toliko trudila da na sve načine pomogne Ukrajincima, bojao se da ne izgori. Baš je bio taj jedan trenutak gdje sam shvatio ono kao, ok, kao, imam nju koja će mi tu izgoriti, ono koja će nositi čajeve, prevoditi, ovaj, a u biti možemo, ono, mislim, s obzirom da sam ja isto vizualni umjetnik, ono, možemo tu negdje ono, naći nekakvu, ono, nekakav način da u stvari tu svoju energiju pokušamo na nekakav drugačiji način ispoljeti. Iako je Nastasija rođena i odrasla u Hrvatskoj, njeno ukrajinsko porijeklo snažno ju je oblikovalo. Njezina majka došla je u Hrvatsku u vrijeme kad je Ukrajina još uvijek bila dio SSSR-a. Udala se i dobila je Nastasiju. Elena, Nastasijina majka, vodi zbor u zajednici Ukrajinaca u Zagrebu. Ovdje živi već 38 godina, pa za sebe kaže da se već osjeća kao Hrvatica. U Zagrebu, ja ne znam koliko dugo, ali postoje dosta dugo ukrajinska zajednica i mi smo svih ovih 20 godina u nekoliko navrata smo se pokušavali okupiti i stvoriti neki vokalni ansambl ili zbor. Ovo okupljalište Ukrajinaca u Zagrebu vodi predsjednica udruge Marija Maleško. U Kijevu je studirala hrvatski jezik, a u Zagreb se preselila zbog ljubavi. Danas pomaže brojnim svojim sunarodnjacima. A dolaze ljudi koji su izbezumljeni, koji su preplašeni, dezorijentirani, koji uopće idu, pa mnogi ni ne znaju gdje idu. Znači, osjećate ogromnu odgovornost da im pružite potrebnu zaštitu, osjećate da ne možete napraviti puno toga, jer jednostavno imate dvije ruke, dvije noge, a treba vam tri vojske. Ovdje u ukrajinskoj zajednici djeluje i kazališna sekcija, ali ova je posebna jer služi kao terapija mnogim izbjeglicama. Ti si došao tu za vrijeme rata? Tako je, da, za vrijeme rata, negdje nakon dva tjedna sam došao jer imao sam 17 godine kao vojsku godinu, da još godinu i morao sam ići u rat, zato morao sam naći negdje kao spasenje kud mogu otići jer ja izmislim sam za učenje, ja sam znanstvenik i nisam, ne volim uopće rata, zato nisam želio biti u vojsku, zato da otišao sam, našao sam spasenje u ovoj zemlji. I moj grad je okupiran od početka rata i majka je ostala kao i puno ljudi zarobljenih tamo. Mi smo tražili način kako nju odavde, inače bilo jako teško izvući, ljudi su razne načine tražili kako izaći iz okupiranog mjesta. Sada je obitelj ponovno zajedno. Babusija je sada s njima, u Zagrebu, a plesna predstava ide dalje. Baka je u Hrvatskoj i stigla je sad prije godinu dana. Ne baš najlakšim putem, ali stigla. Ali nismo htjeli mijenjati to u predstavi, jer mislimo da bismo previše toga onda promijenili u predstavi. A i uopćenito ova naša priča, moja priča je neka
ne samo moja priča, nego ih ima jako, jako puno takvih priča. Živopisni životi triju generacija ostaju snažno isprepleteni i povezani s domovinom, Ukrajinom.